Noćno nebo nad Europom ne gori doslovno, ali politički i gospodarski gori snažno kao rijetko kada. Napadi na naftovod Družba nisu pogodili samo infrastrukturu, već su uzdrmali temelje cijelog europskog energetskog sustava. Mađarska i Slovačka su dvije zemlje koje su izravno pogođene, jer njihove rafinerije u znatnoj mjeri ovise o ovom cjevovodu. Družba, takozvani naftovod prijateljstva, već je desetljećima životna žila kucavica Srednje Europe. To što je sada ponovno napadima dospio u središte pozornosti, ima potencijal gurnuti Europu u duboku krizu. Mađarska se osjeća napuštenom od vlastitog saveza, a premijer Viktor Orban to je nedvosmisleno jasno dao do znanja. Njegova poruka je jasna. Brisel šuti dok Budimpešta pati. A upravo to šutanje, taj izostanak jasnih reakcija, sve se glasnije čuje. Tko šuti kada se povrijede elementarni interesi vlastitih država članica, taj gubi povjerenje. Povjerenje, međutim, jest najdragocjenije dobro u Uniji koja se temelji na solidarnosti. Ako se to povjerenje slomi, nastaju pukotine koje se više ne mogu zakrpati. Mađarska vlada osjeća se ugroženom, ne samo zbog samih napada, nego i zbog stava Europske komisije, koja se tom temom ne bavi odlučnošću kakvu bi se u Budimpešti očekivalo. U ovoj situaciji Orban nije potražio Brisel, nego Washington, a Donald Trump mu je odgovorio. Osobno napisao mu je pismo. Samo ta okolnost ima simboličku snagu. To je slika Europske unije koja nije u stanju energično braniti svoje članice i američkog predsjednika, koji je spreman popuniti upravo tu prazninu. Za Mađarsku i Slovačku to nije apstraktan sukob. Riječ je o struji, grijanju, industrijskoj proizvodnji, elementarnoj sigurnosti. A u međuvremenu se Kijev na velikoj pozornici ukrajinskog nacionalnog praznika predstavlja kao da je sve samo jedno geopolitičko kazalište. Tu mješavinu arogancije i ignorancije, tako to mnogi u Budimpešti doživljavaju, shvaća se kao provokaciju. Pita se čovjek, je li Zelenski prešao crvenu liniju time što se ne okreće samo protiv Rusije, nego vrijeđa i svoje susjede? Situacija se dodatno zaoštrava jer je Europska unija proklamirala vlastite energetske ciljeve. Do 2027. prestanak ovisnosti o ruskoj nafti i plinu. No stvarnost izgleda drukčije. Mađarska i Slovačka i dalje vise na infuziji tog starog cjevovoda i upravo to ih čini ucjenjivima. Svaki napad, svaki čin sabotaže dovodi ih na rub zastoja. To što Brisel u ovoj situaciji ne izriče jasnu osudu, ne jamči zaštitu, ne pokazuje solidarnost, stvara dojam koji je opasan, da je EU spremna žrtvovati vlastite članice ako to služi velikoj političkoj liniji. Ta se percepcija urezuje u kolektivnu svijest i slabi unutarnju koheziju. Orban je zato povukao crvenu liniju i jasno rekao, ne prijetite nam. Ta rečenica nije bila floskula, nego objava borbe. Slovačka se priključila tom kursu i zajedno su obje države sastavile pismo vrhu Europskoj uniji, u kojem jasno daju do znanja da je naftovod za njihovu energetsku sigurnost nezamjenjiv. Bez njega nema benzina, nema funkcionalne industrije, nema opskrbe. Tu se hitnost ne može jednostavno zaobići. Ona je stvarna i egzistencijalna. Ali Ursula von der Leyen, koja se rado fotografira u Kijevu pod plavo-žutim zastavama, šutjela je kada se radilo o sigurnosti građana EU-a. Upravo u tome leži bure baruta. Građani vide kada je solidarnost selektivna. Oni osjećaju kada se radi o simboličkoj politici u Ukrajini, dok kod kuće sjede u mraku. Trump je iskoristio priliku da stane uz Orbana. Njegova poruka, ljut je zbog onoga što se događa i naziva Mađarsku i Slovačku svojim prijateljima. To može zvučati simbolično, ali u svjetskoj politici simboli su često okidači za tektonske pomake. Ako Washington signalizira da ozbiljno shvaća saveznike koje se u Briselu ignorira, tada nastaje vakuum moći koji se može brzo popuniti. Pitanje je, tko predstavlja Europu u ovoj krizi? Je li to doista Brisel ili su to države koje djeluju iz puke samoobrane? U međuvremenu se u drugim državama Europske unije proturječja već nastavljaju. Španjolska primjerice uvozi gorivo iz Maroka koje, prema mišljenju stručnjaka, nije ništa drugo do preetiketirana ruska nafta. Drugim riječima, dok se službeno proglašavaju sankcije, nafta i dalje potajno teče u Europsku uniju. Ta dvostruka mjerila su očita i potkopavaju svaki moralni autoritet. Govori se o solidarnosti s Ukrajinom, ali se istodobno koriste rupe kako bi se zadovoljili vlastiti interesi.
dok se države koje otvoreno ovise o ruskoj nafti moralno stavljaju na stup srama. Ova razina licemjerja dodatno nagriza unutarnju koheziju. Mađarska i Slovačka se zato osjećaju dvostruko izoliranima. S jedne strane zbog fizičkih napada na svoje energetske žile, s druge strane zbog moralne izolacije u Briselu. To je eksplozivan koktel koji je u Europi već često dovodio do raspada. Kada se države više ne mogu osloniti na zajednicu, tada traže nove partnere. Orban ima Trumpa, Fico ima Orbana i obojica zajedno dovode Brisel u pitanje. Tektonske ploče europske politike pomiču se brzinom kakva se dugo nije vidjela. Za Zelenskog to je rizična situacija, jer ako Mađarska i Slovačka doista povuku ručnu i blokiraju protok, tada Kijev ne bi bio samo na bojišnici na istoku, nego i u mraku u vlastitom glavnom gradu. Bio bi to poraz ne od Rusije, nego od bivših partnera. Time bi mit o nepokolebljivom ukrajinskom otporu počeo pucati. Pitanje je hoće li arogancija koju Kijev pokazuje prema Orbanu i Ficu na kraju dovesti do toga da izgubi najvažniji oslonac u Europi. Sami NATO može ovim sukobom biti doveden na kušnju. Što će se dogoditi ako se dvije države članice otvoreno suprotstave narativu koji Brisel održava već godinama? Što ako Trump otvoreno signalizira da više sluša Orbana nego Ursulu von der Leyen? Tada bi europsko jedinstvo, koje je i onako već krhko, moglo konačno propasti. U ovoj situaciji svako šutanje, svako odgađanje, svaki propust solidarnosti postaje rizik za stabilnost cijelog kontinenta. Na kraju ostaje pitanje, je li ovo samo spor oko jednog cjevovoda ili ovdje svjedočimo početku kraja europske kohezije? Može li se još govoriti o solidarnosti kada se interesi pojedinih država žrtvuju? I koliko će dugo građani prihvaćati da se njihova sigurnost podređuje velikoj političkoj igri? Orban je jasno dao do znanja da nije spreman dalje sudjelovati u toj igri. Slovačka ga slijedi, a Trump je signalizirao da podržava taj kurs. Sve to zajedno više je od regionalne epizode. To je signal upozorenja za cijeli europski poredak. Eksplozije na naftovodu Družba su simboli. Simboli za Europu koja se raspada, za EU koja nije u stanju vjerodostojno živjeti solidarnost. Za Ukrajinu koja od svojih partnera stvara protivnike i za geopolitički krajolik u kojem je Washington spreman uskočiti u prazninu. Pitanje je samo tko će na kraju platiti cijenu. Možda će se za nekoliko godina osvrnuti i reći ovdje je počela podjela, ovdje je donesena odluka. Možda će se to ipak gledati samo kao epizoda u jednom dugom sukobu. No jedno je jasno, šutnja iz Brisela je zaglušujuća i to šutanje neće se zauvijek moći nadglasavati. Sada ste vi na redu. Je li to još uvijek EU koja štiti svoje građane ili je to trenutak u kojem Europa skida masku i pokazuje da je simbolička politika važnija od stvarne sigurnosti? Napišite svoje mišljenje u komentare i podijelite ovaj video kako rasprava ne bi utonula u šutnju. Pretplatite se na kanal Marsonia News kako biste nastavili pratiti ovakve neovisne analize i izvještaje koje nećete pronaći u mainstream medijima. Marsonia News je potpuno neovisan medij i može opstati isključivo uz pomoć svoje publike. Ako želite podržati naš rad, linkove za donacije i druge oblike potpore pronaći ćete u opisu ovog videa.